Osim krajolika prepunog gotovo nezamislivih divovskih stvorenja kakav je bio mezozoik, ne postoji drugi scenarij koji očarava više od zaleđenih tundri pleistocena. Razdoblje u kojem je površina našeg planeta bila prekrivena plaštom neumoljivih zima. Moderni svijet može tek zaviriti kako bi život izgledao u ovoj dalekoj prošlosti s najhladnijih točaka planeta. Međutim, stručnjaci uvijek ističu jednu temeljnu razliku. Nije isto uspoređivati hladnu zonu planeta različitih klimatskih uvjeta s svijetom u kojem je hladnoća bila dominantno klimatsko stanje na kontinentalnoj razini. A upravo je to bio tip mjesta na kojem su naši preci i preci današnjih sisavaca morali preživjeti milijunima godina. Naravno, takozvano ledeno doba, smješteno između 2,6 milijuna godina i 11.000 godina prapovijesti, zapravo nije bilo neprekidno, nepopustljivo ledeno pakleno stanje. Prvi hominidi mogli su preživjeti u svijetu koji je još uvijek imao zelene zone i prirodna topla skloništa za prilagodbu i evoluciju. Pogotovo ako uzmemo u obzir da su ekološki pritisci prvih milijuna godina ovog razdoblja više utjecali na prijelaz prema bipedalizmu roda Homo. Da primitivni čovjek nije imao vremena za prilagodbu, širenje i otkrivanje novih tehnologija, dolazak maksimalnih ledenjaka zauvijek bi promijenio našu povijest. Možemo dakle pleistocen razumjeti kao utrku s vremenom, u kojoj su prvi hominidi i dominantne životinje doba sisavaca borili za osiguranje svog preživljavanja. Mnogi su razvili gusta krzna, drugi su odabrali nakupljanje masnog tkiva, teritorijalnije vrste pretvorile su špilje i pećine u svoja staništa, dok su oni manje konkurentni tražili nove prehrambene izvore kako bi opstali. I sve ove dinamike završile bi u postupnom procesu koji bi objedinio ove prednosti u svrhu preživljavanja najprilagodljivijih. Uostalom, obilje mesa, krzna i skloništa bilo bi nešto što bi više od jedne vrste moglo iskoristiti. Rečeno to, za bolje razumijevanje ovog razdoblja, valja ga promatrati od početka, prateći kako se klima mijenjala i kako su te promjene oblikovale krajolike i život na planetu. Pleistocen je funkcionirao kao sustav u stalnom pokretu, gdje su napredci i povlačenja leda, temperaturne varijacije i porasti i padovi razine mora neprestano preuređivali teritorije. U tom kontekstu, životinje i prvi ljudi morali su se kontinuirano prilagođavati, mijenjajući svoj život, rute kretanja i način nabave resursa. Sve to oblikovalo je kako evoluciju vrsta, tako i ranu povijest hominida na različitim dijelovima svijeta. Pogreška u zamišljanju jedinstvenog ledenog doba. Takozvano ledeno doba obično se pojednostavljeno opisuje kao razdoblje u kojem su polarni ledeni pokrovi rasli od polova i prekrivali veliki dio planeta, no stvarno ponašanje pleistocena nije bilo tako homogeno. Velike ledene ploče nisu se širile iz jednog kontinuiranog polarnih središta, niti je duboki Arktik funkcionirao kao glavni izvor tih masa. Zapravo, na Antarktiku je led već bio uspostavljen i tijekom pleistocena njegov dodatni rast koncentrirao se uglavnom na sektore poput Rossovog i Wedelovog mora, uz umjereno povećanje debljine unutarnjeg leda. Na sjevernoj hemisferi obrazac je bio drugačiji. Veliki ledeni pokrovi formirali su se nad kontinentima, rastući iz regija poput Kanade, Skandinavije, Škotske i sjeverne Euroazije, šireći se prema nižim geografskim širinama i prekrivajući područja koja su danas umjerena ili čak poljoprivredna. Ovo ponašanje nije se dogodilo jednokratno, već se ponavljalo u više ciklusa tijekom pleistocena. Dugo se klasična interpretacija odnosila na 4 velika glaciranja u Europi: Günz, Mindel, Ris i Würm, odvojena kratkim toplijim međuglacijalnim razdobljima.
Međutim, napredak istraživanja promijenio je taj pogled. Od druge polovice 20. stoljeća morski zapisi počeli su pokazivati mnogo kontinuiraniju sliku klime. Oceanski uzorci sadrže ostatke mikroskopskih organizama zvanih foraminiferi, čije školjke čuvaju kemijske tragove okoliša u kojem su živjeli. Ti tragovi, temeljeni na izotopima kisika i ugljika, omogućuju rekonstrukciju promjena temperature i volumena leda s velikom preciznošću. Zahvaljujući tim podacima, primijećeno je da je Pleistocen bio sastavljen od brojnih glacijalnih i međuglacijalnih ciklusa, mnogo češćih i složenijih nego što je sugerirao model 4 glavna glaciranja. Unatoč tome, alpske glacijacije pomažu organizirati neke od velikih hladnih impulsa u Europi. Glacijacija Günz, smještena otprilike između 2,6 milijuna i 650 tisuća godina unazad, predstavlja ranu fazu u kojoj su se ledenjaci počeli snažno širiti, iako još uvijek uz velike unutarnje klimatske varijacije. Nakon toga, glacijacija Mindel, između otprilike 650 tisuća i 300 tisuća godina unazad, pokazuje šire i stabilnije napredovanje ledenih masa, s duljim hladnim razdobljima nego u prethodnoj fazi. Glacijacija Ris, između otprilike 300 tisuća i 130 tisuća godina unazad, odgovara jednoj od najintenzivnijih faza alpskog sustava, s opsežnim ledenim pokrovima u Europi i dubokom transformacijom krajolika. Konačno, glacijacija Würm, razvijena između otprilike 130 tisuća i 11.700 godina unazad, predstavlja posljednji veliki glacijalni ciklus Pleistocena. No, o ovoj posljednjoj glacijaciji govorit ćemo nešto kasnije. Kao zanimljivost, glacijalni zapis u Sjevernoj Americi organiziran je paralelno, ali s vlastitim nazivljem temeljenim na regionalnim dokazima. Tradicionalno se prepoznaju 4 velika glaciranja: Nebraskan, Kansan, Illinoisan i Wisconsin. Najnovija, glacijacija Wisconsin, bila je najopsežnija i najbolje očuvana u geološkom zapisu, jer je prekrivala veliki dio Kanade, sjever i sjeveroistok Sjedinjenih Država, potpuno preoblikujući krajolik. Ova faza u mnogim je slučajevima izbrisala dokaze ranijih glaciranja, zbog čega je njen zapis najdominantniji. Kao i u Europi, položaji rubova ledenih pokrova varirali su između svakog napredovanja, a najsjeverniji dijelovi ledenih ploča teže su za rekonstrukciju zbog erozije i preklapanja kasnijih događaja. Ocean koji je otvarao i zatvarao svjetove. Jedan od manje cijenjenih scenarija tijekom ovog razdoblja, zanimljivo, bio je i najveći na našem planetu. Razina mora nije bila stabilna i mijenjala se više puta ovisno o rastu ili smanjenju velikih ledenih ploča. Kada je led rastao na kontinentima, velik dio vode bio je zarobljen u obliku ledenjaka, što je dovodilo do značajnog pada razine mora. U tim trenucima, golemi obalni predjeli izlazili su na vidjelo, stvarajući nove kopnene površine koje su danas potopljene. Izronjeno kopno povezivalo je regije koje su danas odvojene morem. Na primjer, dijelovi jugoistočne Azije bili su povezani u jednu kontinentalnu masu, isto kao i područja oko Australije i Nove Gvineje. To je stvaralo prirodne koridore koji su olakšavali kretanje životinja, ali i ljudskih grupa, omogućujući šire i kontinuiranije migracije kroz regije koje su danas otoci ili plitka mora. U regiji Sunda, na primjer, slonovi roda Stegodon kretali su se između današnjih otoka, kao što su Đava, Sumatra i Borneo, prateći vlažnija vegetacijska područja, dok su predatori poput drevnih tigrova širili svoj teritorij iskorištavajući kontinuitet krajolika. Istovremeno, ocean se nije ponašao isto kao danas.
Morske struje koje raspodjeljuju toplinu po planetu slabile su se tijekom hladnih faza. Kada je led rastao, velike količine slatke vode ulazile su u sjeverni Atlantik topljenjem, otežavajući formiranje dubokih voda i usporavajući globalnu cirkulaciju oceana. To je smanjivalo transport topline prema sjeveru i pridonosilo intenzivnijem hlađenju tih područja, dok su druge dijelove planeta zahvaćale indirektne klimatske promjene. Kada bi se klima ponovno zagrijavala, te se struje ponovno jačale, pomažući boljoj raspodjeli topline među hemisferama i stabilizaciji globalnih temperatura. Ove promjene u oceanu također su utjecale na takozvanu termohalinsku cirkulaciju, koja funkcionira kao velika trakasta transportna mreža vode na planetu i ovisi o slanosti i temperaturi vode da bi ostala aktivna. Sva ova spoznaja o prošlosti ne dolazi iz izravnih opažanja, već iz zapisa sačuvanih na morskom dnu. Morski organizmi ostavili su ostatke u sedimentima koji su s vremenom čuvali kemijske informacije o klimi. Jer, da, unatoč glacijalnoj hladnoći, mora ledenog doba bila su stanište i faune i flore. Naravno, uvjeti nisu bili baš prijateljski, čak ni za najotpornije oblike života. Slatka voda bila je zarobljena u ledenjacima, što je mijenjalo salinitet mora, a kada bi se ti ledenjaci topili, ogromne količine hranjivih tvari dolazile su s kopna do obale, stvarajući područja visoke produktivnosti. Taj dotok, međutim, koncentrirao se u određenim točkama, ostavljajući velike morske površine s vrlo malo hrane. Rezultat je bio more fragmentirano u plodne džepove, razdvojene dugim nepovoljnih predjelima, što je mnoge vrste prisiljavalo da se stalno kreću u potrazi za hranom. U tom kontekstu, životinje poput kitova razvijale su veća tijela, sposobna za pohranu energije i dugotrajne migracije između ovih područja bogatih resursima. Drugi primjeri uključuju Megalenhydris barbaricinu, golemu vrstu vidre koja je plivala u vodama oko talijanskog otoka Sardinije od Pleistocena pa možda sve do ranog Holocena, prije otprilike 11.000 godina, i stelersku kravu koja je zapravo preživjela i glacijaciju i prijelaz do naše moderne ere, postajući živi fosil. Njeno preživljavanje vjerojatno je bilo posljedica prehrane algama, barem do svog izumiranja 1768. godine. Isto tako, različite morske zajednice također su opstale. Mnogi stručnjaci ističu da je otpornost fitoplanktona i zooplanktona imala važnu ulogu u održavanju ovih hranidbenih lanaca. Konkretno, ovi mikroorganizmi činili su osnovu prehrambene piramide mnogih morskih vrsta. S druge strane, mnoge rijeke i jezera nastavile su funkcionirati u područjima bez ledenjaka, a pojavila su se i vodena tijela u kontaktu s ledom ili čak ispod njega. U tim okruženjima preživjeli su ribe poput lososa i štuka, osim vodozemaca, beskralježnjaka i vodenih biljaka, koji su nalazili skloništa gdje su izdržavali najhladnije faze. Kada bi se led povukao, ove vrste ponovno bi se širile i kolonizirale nove dostupne površine. Zanimljivo je da danas znamo da ispod velikih slojeva leda mogu postojati živi ekosustavi, poput jezera Vostok u Antarktici, gdje život opstaje izolirano i može dobivati energiju kemijskim procesima bez oslanjanja na sunčevu svjetlost. Kraljevstvo divova i njihovi lovci. Tijekom Pleistocena ekosustave je dominirala megafauna, velike životinje koje su lako prelazile 100 kilograma, uključujući biljojede, mesoždere i svejede. Od velikih mačaka s ubojitim moćnjacima preko ogromnih medvjeda, grabljivih ptica do životinja dubokog mora. Svaki primjerak imao je fizičke ili taktičke prednosti koje su definirale njegov način dominacije i preživljavanja.
Najbolji primjer među hiperkarnivorima toga vremena dolazi od jednog od njihovih najstarijih predstavnika. Homotherium, mačka s sabljastim očnjacima koja se pojavila prije oko 2,5 milijuna godina, kada je planet još izmjenjivao hladna razdoblja s širokim umjerenim područjima, prostranim savanama i otvorenim šumama. Svijet još nije bio pod dominacijom ekstremnih ledenih krajolika koji će doći kasnije, pa je ova mačka živjela u suživotu s vrlo raznolikom faunom, uključujući primitivne slonove, drevne konje, nosoroge i druge životinje. Ipak, dobro se prilagodila promjenama, preživjevši gotovo cijelo razdoblje. Zanimljivo je da je vjerojatno bila izravan i česti predator mnogih primata, uključujući prve hominide, poput Homo habilisa. Ove grupe oslanjale su se na lešinarstvo, sakupljanje i još ograničeno lovstvo, pa je prisutnost velike mačke predstavljala izravnu prijetnju u područjima vode, prolazima i oko svježih leševa. Sljedeći milijuni godina nisu bili blaži prema prvim ljudima. Ursus speleus živio je tijekom velikog dijela Pleistocena u Euroaziji i susretao se s različitim populacijama neandertalaca, a kasnije i Homo sapiensa. Dok je Afrika zadržavala široka umjerena područja i manje ekstremna skloništa, u velikom dijelu Europe i Zapadne Azije sezonska hladnoća pretvarala je špilje u resurse ogromne vrijednosti. Za ljude i medvjede špilja je mogla značiti zaštitu od vjetra, snijega, grabežljivaca i gubitka tjelesne topline. Ta koincidencija vjerojatno je generirala česte susrete. Špiljski medvjed trebao je te prostore za hibernaciju, odgoj mladunaca i preživljavanje najhladnijih zima. Ljudske grupe također su tražile špilje kao privremene logore ili ponovljene baze, gdje su održavale vatru, pohranjivale alate i zaštitile se tijekom oluja. U mnogim slučajevima ista špilja vjerojatno je mijenjala stanovnike više puta ovisno o sezoni. Medvjedi u određenim razdobljima, ljudi u drugim, a ponekad hijene ili drugi lešinari između njih. Međutim, nisu sve prahistorijske životinje bile reaktivno agresivne. Dlakavi mamut, jedan od velikih simbola hladnih ekosustava Euroazije i Sjeverne Amerike, napadao je samo ako se osjećao ugroženim. Nastanio je ledenjak gotovo u isto vrijeme kada se prvi put pojavio Homo sapiens u Africi s precima pratljivima sve do početka Pleistocena. Njegovo teritorijalno stanište bila je mamutova stepa, otvoreni krajolik tundri i zaleđenih ravnica, gdje je vegetacija rasla nisko, ali u velikim prostranstvima. Ova okolina mu je pogodovala jer mu je veličina i prilagodba hladnoći omogućavala kretanje i prehranu čak i u ekstremnim uvjetima. Mogao je doseći visinu između 3 i gotovo 4 metra i težinu preko 6 ili 7 tona. Njegovo tijelo bilo je prekriveno dvostrukim slojem dlake, s gustim podlakom i vanjskim dugim i debelim slojem, uz vrlo razvijenu kožu i potkožno masno tkivo. Ova kombinacija djelovala je kao izolacijski sustav koji mu je omogućavao izdržavanje izuzetno niskih temperatura, svojstvenih okolišima koji su mogli pasti ispod 30 ili 40 stupnjeva ispod nule. Male uši smanjivale su gubitak topline, dok je masni grb funkcionirao kao rezerva energije u razdobljima oskudice. Njegovi dugi, zakrivljeni očnjaci bili su svestrani alati, korišteni za uklanjanje snijega, pristup vegetaciji i obranu. Iako je živio u jatima koja su prelazila velike udaljenosti prateći sezonske resurse, slabi, mladi ili izolirani jedinci često su bili lovljeni od strane predatora poput smilodona i homotheriuma. Slično je vrijedilo i za dlakavog nosoroga, suvremenika ovih velikih mastodonata. Ako se pomaknemo malo naprijed u vremenu, u regiju Južne Amerike možemo naići na Megatherium americanum u nekim šumovitim područjima.
To je bio džinovski ljenjak od prije više od 20.000 godina, veličine usporedive s afričkim slonom i težine do 4 tone. Njegovo tijelo bilo je robustno, s moćnim udovima i ogromnim kandžama, dok je zubalo bilo specijalizirano za mljevenje tvrde vegetacije. Njegovi stalni molari bili su idealni za obradu grana, lišća, plodova, kore, pa čak i korijena. Unatoč veličini, bio je sve straniji nego što se čini. Mogao se podići na stražnje noge kako bi dosegao visoke grane, koristeći rep i tijelo kao potporu. Ovaj položaj omogućavao mu je iskorištavanje hrane izvan dosega drugih biljojeda. Pri hodanju je koračao po rubovima ruku i nogu kako bi zaštitio kandže, iako neki tragovi sugeriraju da se ponekad mogao kretati uspravno na kratke udaljenosti. Nastanjivao je šume, savane i otvorene travnjake Južne Amerike, posebno u umjerenim, suhim ili polusušnim regijama gdje je vegetacija bila dovoljna za njegov ogroman dnevni unos hrane. Kao veliki biljojed, pomagao je oblikovati krajolik obrezivanjem stabala, lomljenjem grana i raspršivanjem sjemena, direktno utječući na strukturu ekosustava. Njegova velika veličina činila ga je teškim protivnikom za većinu predatora. Iako je mogao naići na lovce poput smilodona ili velikih kanida, odrasli su vjerojatno imali malo prirodnih neprijatelja. Neki ostaci pronađeni u špiljama sugeriraju da je mogao koristiti prirodna skloništa ili koncentrirati se na određena mjesta odmora. Što se tiče mora, spomenuta džinovska vidra dobar je primjer da su pod golemim slojevima leda u morima vrebali superpredatori. S duljinom od oko 3 metra, uključujući spljošteni rep, bila je najveća vidra koja je ikada postojala, nadmašujući čak i današnje džinovske vidre. Ipak, njezino veliko hidrodinamično tijelo nije zasjenilo čeljust, sposobnu drobiti rakove i velike ribe. Živjela je na otoku s vrlo posebnom faunom, gdje su također postojali mali mamuti, ogromne ptice nalik labudovima i divlji psi, svi prilagođeni izoliranom okolišu. Njeno izumiranje poklapa se s dolaskom ljudi na otok, pa se vjeruje da je ljudska aktivnost mogla utjecati na njezino izumiranje. Za kraj ovog ledenog razdoblja slijed izumiranja povezao je mnoge od spomenutih vrsta s ljudskim djelovanjem. Ljudi protiv divova. Odnos između ljudi i megafaune nije bio pasivan, već duboko interaktivan, budući da su mnoge od ovih životinja dijelile resurse, teritorije, pa čak i ranjivosti koje su hominidi koristili kroz vrijeme. U slučaju homotheriuma to nije bilo izravno. Ne isključuje se mogućnost da su napredniji preci, poput neandertalaca ili samih homo sapiensa, morali nositi se s ovim lovcima. Ipak, njihovo preživljavanje uvelike je ovisilo o velikim biljojedima poput mamuta i mastodonata. Kada je završila posljednja glacijacija, klima je postala toplija i sušnija, a ljudi su počeli više loviti ove ogromne papkare, što je dovelo do smanjenja njihovih populacija. To je smanjilo dostupnost plijena i količinu ostataka kojima se homotherium mogao hraniti. Postupno, ovaj nedostatak hrane oslabio je populacije do izumiranja. U slučaju Ursus speleusa, kontrola vatre, otkrivena još u doba Homo erectusa, i korištenje alata dali su ljudima odlučujuću prednost u posjedovanju špilja. U početku su ti prostori bili dijeljeni jer su ih medvjedi koristili za hibernaciju, a ljudske grupe privremeno, no s mogućnošću održavanja vatre u špiljama, hominidi su mogli boraviti stabilnije, stvarajući toplinu, svjetlost i dim, čineći prostor manje pogodan za medvjede. Uz to, mogli su braniti ulaze oružjem i organizacijom, pa čak i istirati životinje kad je potrebno. Tijekom vremena,
Mnoge špilje postale su pod dugotrajnom ljudskom okupacijom, drastično smanjujući skloništa dostupna špiljskim medvjedima. Gubitkom tih ključnih prostora, njihovo preživljavanje postalo je sve teže, postupno slabeći populacije. U ovom kontekstu lako je definirati prioritete prapovjesnog čovjeka, braniti se, tražiti sklonište, imati hranu i održavati tjelesnu toplinu. Lov na megafaunu osiguravao je hranu, kožu i kosti za improvizirana skloništa. Meso je uglavnom bilo popraćeno masnoćom, koja je služila za održavanje vatre. Kosti su korištene za odjevne predmete, simbolične konstrukcije i svakodnevne alate. Sve to omogućavalo ljudima djelovati kao aktivni predatori u prehrambenim lancima Pleistocena, ali i braniti svoje sklonište i špilje. Primjeri uključuju istjerivanje i lov na špiljske životinje, poput dlakavih zvijeri. Ostale životinje, poput divljih konja, činovskih vidri i drugih prahistorijskih vrsta, također su postale dio ovog sustava stalnog lova. Jedina životinja koja je postala iznimka u ovom sustavu bila je ona koja će stvoriti indirektnu vezu s ljudima, veliki prošli vukovi. Prijelaz od plijena ili konkurenta do suradnika između vukova i ljudi shvaća se kao postupni proces koevolucije. U tim hladnim ekosustavima vukovi su bili oportunisti. Mogli su loviti žive plijenove, ali i iskorištavati leševe. Primitivne ljudske grupe ostavljale su ostatke životinja lovljenih oko svojih logora. To je stvorilo novi stalni i relativno siguran resurs koji je privukao neke vukove. Stručnjaci ističu da je ključni faktor početka tog odnosa bio što su neki vukovi bili oprezniji i tolerantniji prema ljudima, dok su drugi agresivniji. Previše nasilni vukovi imali su veće šanse da budu istjerani ili ubijeni ako bi se približili logorima, dok su mirniji mogli ostati u blizini i hraniti se ostacima bez izravnog sukoba. Tijekom vremena, ovaj stalni filter djelovao je kao prirodna selekcija. Vukovi, manje uplašeni ljudima, preživljavali su bolje u tom okolišu i prenosili te osobine potomstvu. Istovremeno, ljudi su počeli koristiti njihovu prisutnost. Vukovi su upozoravali na druge predatore, pratili tragove plijena i pomagali u lociranju ili oslabljenju životinja tijekom lova. Nisu prestajali biti divlje životinje, ali odnos je postao dovoljno simbitičan da postavi temelje za njihovu kasniju domestikaciju. Višestruke ljudskosti hodale su zemljom. Dok su rani dijelovi Pleistocena vidjeli suživot različitih arhaičnih ljudskih vrsta, poput Homo habilisa, Homo erectusa i drugih regionalnih linija, završna faza razdoblja donijela je manji, ali jednako izvanredan prizor. Tada su tri velike ljudskosti dijelile dijelove starog svijeta: Homo sapiens, Neandertalci i Denisovanci. Nisu živjeli potpuno odvojeno, niti su zauzimali ekskluzivne kontinente. Njihova područja širenja preklapala su se u različitim trenucima, stvarajući zone stvarnog kontakta gdje su se susretali u prostoru i vremenu. Neandertalci su dominirali Europom i Zapadnom Azijom, od Iberskog poluotoka do Kavkaza i dijelova Sibira. Denisovanci su se, čini se, širili po širokim regijama Azije, od hladnih sjevernih područja do planinskih područja i moguće jugoistočne Azije. Homo sapiens porijeklom iz Afrike počeo se širiti prema Bliskom istoku, Europi, Središnjoj Aziji, Indiji, Oceaniji i kasnije drugim regijama. To je proizvodilo ponovljene susrete u prirodnim koridorima, riječnim dolinama, stepama, umjerenim šumama i špiljskim sustavima. Kulturno i tehnološki sve tri grupe pokazale su napredne sposobnosti. Neandertalci su kontrolirali vatru, lovili velike životinje, izrađivali složene alate i brinuli za ozlijeđene članove. Denisovanci, iako manje poznati zbog oskudnosti fosila,
ostavili su tragove prilagodbe na ekstremne uvjete i vjerojatnu tehničku vještinu usporedivu s drugim ljudima tog vremena. S druge strane, Homo sapiens isticao se po većim populacijama, raznolikim alatima, simbolima, ukrasima i velikoj fleksibilnosti za promjenu okoline i strategije. Jedan od najboljih primjera suživota je špilja Denisova u Sibiru. Tamo su pronađeni ostaci i dokazi povezani s Denisovancima, neandertalcima i Homo sapiensom u različitim slojevima vremena. Čak je pronađen fosil mlade djevojke s neandertalskom majkom i denisovanskim ocem, što je izravan dokaz miješanja različitih ljudskih linija. To pokazuje da njihovi susreti nisu bili ograničeni samo na natjecanje ili udaljenost, već su uključivali i biološki kontakt, a moguće i kulturnu razmjenu. Stručnjaci smatraju da su ti susreti mogli imati više ishoda. U nekim slučajevima postojala je privremena koegzistencija s izmjeničnim korištenjem skloništa i lovišta. U drugima, konkurencija za ključne resurse, poput špilja, migracijskih putova biljojeda, vode i sirovina za alate. Došlo je i do genetskog miješanja, vidljivog danas u DNK mnogih modernih populacija s neandertalskim i denisovanskim nasljeđem. Doktorica Pat Shipman s Pensilvanijskog sveučilišta predložila je da bi nestanak neandertalaca i denisovanaca mogao biti povezan sa strateškom prednošću Homo sapiensa, više nego s običnom tjelesnom nadmoćnošću. Prema njezinoj teoriji, kada su moderni ljudi stigli iz Afrike u Euroaziju i ušli u teritorije arhaičnih sunarodnjaka, svi su natjecali za ključni plijen poput mamuta, bizona, jelena i drugih velikih biljojeda. Razlika se pojavila kada su neke skupine sapiensa počele formirati ranu savezničku vezu s vukovima u procesu domesticiranja. Shipman tvrdi da su ti psi vukovi pomagali u praćenju, progonu i iscrpljivanju plijena na dugim udaljenostima, smanjujući ljudsku potrošnju energije i opasnost završnog napada. Ljudi su mogli ubiti životinju kad bi bila iscrpljena ili opkoljena. U zamjenu, kanidi su dobivali bržu hranu, manji rizik od ozljeda i zaštitu u blizini ljudskih logora. Bila je to učinkovita suradnja za obje strane. S produktivnijim lovom, Homo sapiens je dobivao više mesa, kože i masnoće, povećavajući preživljavanje i rast populacije u odnosu na druge grupe koje su lovile bez te prednosti. Shipman uspoređuje taj proces sa uspjehom invazivnih vrsta koje ulaze u nove ekosustave i nadmašuju autohtone. Iako je teorija još predmet rasprave, fosili stari oko 33.000 godina pronađeni u Sibiru i Belgiji sugeriraju da su neki vukovi već tada pokazivali rane znakove domesticiranja, mnogo prije poljoprivrede. Inteligencija koja je promijenila preživljavanje. Bilo da je teorija doktora Shipman bila točna ili ne, činjenica je da je ponašajna modernost koju su postupno razvijale rane ljudske skupine označila prekretnicu u njihovim načinima preživljavanja. Povremena uporaba vatre i alata postala je dio namjerne, logične i mnogo specijaliziranije tehnike za rješavanje različitih situacija. Osobito je to bilo važno kada su populacije rasle u broju i kada su skrb, raspodjela resursa i jezik postajali nove potrebe. Prvi predstavnici roda Homo, poput spomenutih Homo habilisa, a kasnije Homo erectusa, već su pokazivali jasne znakove akumulativnog učenja. Izrada kamenih alata zahtijevala je promatranje tehnika, ponavljanje preciznih pokreta i prepoznavanje korisnih materijala. Homo erectus, osim toga, proširio je svoje prisustvo izvan Afrike i uspio se prilagoditi vrlo različitim okruženjima, što je teško zamisliti bez grupne suradnje. Vatra je također nudila svoje prednosti, ali je zahtijevala održavanje, raspodjelu zadataka i boravak oko logora.
S vremenom su neandertalci, denisovani i konačno Homo sapiens podigli ove sposobnosti na višu razinu. Sve to dovelo je do toga da se kod ranog modernog čovjeka razvila ono što danas nazivamo ponašajnom modernošću, izrazom koji arheolozi koriste za opis naprednih ponašanja, poput simboličkog razmišljanja, brze inovacije, složenog planiranja i širokih društvenih mreža. Dugo se smatralo da su te sposobnosti nastale iznenada prije otprilike 40.000 godina u Europi, kada su se pojavile pećinske slike, ukrasi i rafinirani alati gornjeg paleolitika. Taj je pogled bio vrlo utjecajan u 19. i početkom 20. stoljeća, u modelima koji su ljudsku povijest shvaćali kao linearno stepenište napretka. Kasnije su autori poput Johna Laboka dodatno potvrdili ideju da europske gornje paleolitske zajednice predstavljaju početak pune moderne ponašajnosti. Međutim, ta se interpretacija počela mijenjati kada je Afrika počela nuditi mnogo starije dokaze. 70. i 80. godina pojavila se teorija ljudske revolucije, koju su promicali autori poput Richarda Kleina. Prema toj ideji, između 40 i 50.000 godina prije, dogodila se iznenadna mentalna promjena, koja je omogućila napredni jezik, umjetnost i visoko organizirani lov. Dugo je to bio popularan odgovor, ali je od početka 21. stoljeća izgubio snagu pred novim dokazima. Istraživačice poput Sally McBrarty i Alison Brooks početkom 2000-ih pokazale su da su mnogi obilježja smatrana modernima već postojala u Africi prije više od 100.000 godina. Pojavili su se pigmenti s mogućom simboličkom vrijednošću, složeni alati, razmjena materijala na velike udaljenosti i fleksibilna eksploatacija resursa. Ukratko, sadašnja hipoteza je jednostavna. Ponašajna modernost nije bila iznenadni eksplozivni događaj, već postupna i neravnomjerna akumulacija u različitim regijama. To se uklapa u logiku ljudskog preživljavanja. Nijedna skupina nije napredovala samo zbog velikih mozga ili spretnih ruku. Ključno je bilo povezivanje pojedinaca putem jezika, podučavanja i suradnje. Koristan pronalazak mogao se širiti unutar skupine i očuvati kroz generacije. Poboljšanje oružja, odjeće ili skloništa povećavalo je mogućnosti svih, a ne samo onoga tko ga je izumio. Zato je Homo sapiens istaknuo se pred ostalim ljudskim linijama. Njegova najveća prednost bila je društvena. Široke mreže, razmjena znanja između skupina, brza prilagodba i sposobnost suradnje s nepoznatima omogućili su bolje reagiranje na suše, ekstremnu hladnoću, nove plijenove i nepoznate teritorije. Kasniji kulturni napredak dodatno je potvrdio uspjeh Homo sapiensa. Tijekom gornjeg paleolitika pojavile su se pećinske slike poput onih u Lascaux i Altamiri, prikazujući životinje, otiske ruku i simbole od mineralnih pigmenata. Pojavila se i prenosiva umjetnost, poput svjetski poznate Venere iz Willendorfa, isklesane u vapnencu i obojane crvenim okerom. Ti predmeti odražavaju kreativnost, zajedničke običaje i moguće ritualne vjerovanja, uz sve sofisticiraniju tehniku. Istodobno, novi kameni alati u obliku listića, kosti i sitni specijalizirani predmeti poboljšavali su lov, obradu materijala i organizaciju skupine. Od afričkih savana do euroazijskih tundri, Homo sapiens pokazao je izvanrednu sposobnost pretvaranja ideja i iskustava u praktične i kulturne prednosti. Umjetnost, simboli i leda. Naravno, povezivanje umjetnosti s inteligencijom može zvučati prilično pretenciozno. Raniji hominidi već su ostavili tragove takvog ponašanja, poput korištenja pigmenata, namjernih oznaka na predmetima i mogućih tjelesnih ukrasa.
Međutim, s našom vrstom ovi su izrazi postali mnogo češći, raznovrsniji i dijeljeni među skupinama. Neki stručnjaci čak tvrde da su takvi izrazi postali primitivne izjave i poruke. Špiljske slike, na primjer, jedan su od najjasnijih dokaza ove promjene. Špilje poput Lascaux'a u Francuskoj čuvaju prikaze bizona, konja i drugih životinja s izvanrednom preciznošću. Također se pojavljuju otisci dlanova, gravure i apstraktni znakovi. Ova dijela zahtijevaju vrijeme, planiranje, tehničku vještinu i zajedničku namjeru. Za mnoge stručnjake, ove slike su mogle služiti za pripovijedanje priča, jačanje tradicija, poučavanje o životinjama ili sudjelovanje u ceremonijama povezanim s lovom i prirodom. S druge strane, ukrasi pokazuju da je simbolizam pratio i svakodnevni život. Probušene školjke, obrađeni životinjski zubi, perle i predmeti isklesani iz kosti ili kamena pojavljuju se na različitim prapovijesnim nalazištima. Ti su se predmeti mogli prenositi, razmjenjivati i nositi na tijelu. To upućuje na to da nisu bili samo estetski ukrasi, već vidljivi znakovi s određenom društvenom vrijednošću. Mogli su izražavati prestiž, pripadnost, dob, saveze ili osobna iskustva. Činjenica da se ulagalo vrijeme u izradu predmeta bez neposredne praktične funkcije pokazuje da su ljudske zajednice već cijenile poruke prenesene izgledom, pamćenjem i međusobnim prepoznavanjem. Unatoč svemu, vjerojatno ukopi pružaju izravniji uvid u simbolički um. Od sredine Pleistocena pojavljuju se namjerni ukopi u kojima su tijela pažljivo polagana, ponekad u određenim položajima i uz predmete. Istaknuti primjer je špilja Kafzeh u današnjem Izraelu, gdje su pronađeni ostaci najmanje 15 jedinki Homo sapiensa položeni u plitke jame prije otprilike 115.000 do 92.000 godina. Ponavljanje tih obrazaca upućuje na svjesne prakse, a ne na jednostavno napuštanje tijela. Sve to upućuje na pojavu složenijeg grupnog identiteta. Kako su ljudske zajednice rasle i postajale pokretljivije, trebali su jasne načine za prepoznavanje, suradnju i razlikovanje od drugih skupina. Zajednička umjetnost, ponavljajući simboli i zajednički rituali mogli su ispunjavati tu funkciju. Slikanje određenih znakova, nošenje određenih ukrasa ili praćenje specifičnih načina pokapanja mrtvih pomagalo je jačanju unutarnje kohezije. Drugim riječima, kultura je počela djelovati kao sredstvo društvenog povezivanja jednako važno kao oružje ili vatra. Vrlo utjecajan pristup u ovom kontekstu dolazi od britanskog arheologa Stevena Mittena, autora knjige Prapovijest uma. On je predložio da je ljudska modernost nastala kada su se različite inteligencije, koje su prije bile odvojene, počele integrirati. Društvena, povezana s razumijevanjem drugih, tehnička, vezana uz izradu predmeta i naturalistička, usmjerena na poznavanje životinja i krajolika. Iz te perspektive, jedna špiljska scena kombinira precizno promatranje faune, manualnu vještinu u stvaranju pigmenata i komunikacijsku namjeru usmjerenu prema drugim članovima skupine. To nije bila samo umjetnost, već složeno mišljenje u djelovanju. Kulturni prijenos bio je vjerojatno najveća prednost koja je iz svega toga proizašla. Kada se neka ideja mogla pretvoriti u simbol, priču, ritual ili sliku, prestajala je ovisiti isključivo o individualnom pamćenju. Mogla se poučavati djeci, dijeliti sa saveznicima i čuvati kroz generacije. Tako se akumuliralo znanje o migracijama životinja, sigurnim mjestima, uporabi vatre, korisnim biljkama ili društvenim normama. Svaka je generacija dobivala već postojeću osnovu i mogla ju je dalje razvijati. Prijelaz u nepoznato, naseljavanje svijeta.
Prva poglavlja ljudskog naseljavanja tijekom Pleistocena započela su izlaskom skupina Homo erectusa ili vrlo srodnih oblika iz Afrike prije otprilike 1,8 do 2 milijuna godina. Te su populacije bile prve koje su se široko proširile izvan svog matičnog kontinenta i otvorile rute koje će kasnije koristiti drugi ljudi. Jedan od najstarijih zapisa nalazi se u Dmanisiju, u Gruziji, s ostacima starima oko 1,8 milijuna godina, što pokazuje vrlo rani dolazak na Kavkaz. Dalje na istoku, nalazišta u Jungxianu u Kini, datirana na oko 1,7 milijuna godina, pomaknula su unatrag prisutnost ljudi u istočnoj Aziji i ojačala ideju o iznenađujuće brzoj disperziji po Euroaziji. Ti su se pokreti vjerojatno odvijali u više valova. Jedan važan put povezivao je Afriku s Levantom preko područja Sinaja. Drugi je mogao prelaziti tjesnac Bab el Mandeb između roga Afrike i Arabije, koristeći razdoblja niske razine mora. U Ubejdiji, u Izraelu, ašelski alati stari oko 1,4 milijuna godina pokazuju da su se te rute koristile vrlo rano. Oko 1,3 milijuna godina prije sadašnjosti, ljudske skupine već su bile na Javi, što potvrđuju fosili iz Sangirana. Također je došlo do širenja prema zapadnoj Europi, s dokazima u Atapuerci u Španjolskoj između 1,1 i 1,4 milijuna godina, uključujući kosti s tragovima rezanja i alate koji upućuju na kontinuiranu naseljenost. Iz tih drevnih euroazijskih populacija kasnije će se razviti linije poput Homo heidelbergensisa, koji se smatra evolucijskom osnovom neandertalaca i drugih regionalnih skupina. S vremenom je Euroazija bila naseljena ljudima bolje prilagođenima hladnoj klimi i promjenjivim krajolicima. Među njima su se posebno istaknuli neandertalci, prisutni otprilike između 350.000 i 40.000 godina prije sadašnjosti. Njihov je teritorij bio ogroman, protezao se od Pirenejskog poluotoka do Južnog Sibira te od sjeverne Europe do Mediteranskog Levanta. Živjeli su u umjerenim šumama, otvorenim stepama i područjima s vrlo oštrim zimama. Ta širina pokazuje veliku sposobnost prilagodbe glacijalnim ciklusima Pleistocena. U Aziji su postojali i Denisovci, poznati uglavnom po fragmentarnim ostacima i DNK. Kao što je već spomenuto, ime su dobili po Denisovoj špilji u planinama Altaj. Iako je fosilni zapis oskudan, genetika pokazuje da su zauzimali široka područja Azije i ostavili trag u kasnijim populacijama Istočne Azije i Oceanije. To sugerira da su bili relativno mala, ali rasprostranjena populacija. Dok su neandertalci dominirali velikim dijelom Europe i Zapadne Azije, Denisovci su vjerojatno naseljavali istočne i planinske dijelove kontinenta. Mnogo kasnije započelo je veliko širenje Homo sapiensa. Postojali su rani izlazi iz Afrike prema Levantu prije oko 120.000 godina, vidljivi na nalazištima poput Skula i Kavzeha, no čini se da su to bile ograničene okupacije. Prisutna disperzija dogodila se između 75 i 50.000 godina prije sadašnjosti. Mnogi istraživači povezuju taj uspjeh s obalnim skupinama koje su znale iskorištavati školjke, ribu i obalne rute. Iz Arabije su se sapiensi brzo širili Južnom Azijom. Taj je pokret doveo do iznenađujuće kolonizacije jugoistočne Azije, a potom i Sahula, kopnene mase koja je tijekom niskih razina mora povezivala Australiju i Novu Gvineju. U Madžed Bebeu, na sjeveru Australije, postoje dokazi o ljudskoj prisutnosti stari i do 75.000 godina, iako neki genetski radovi sugeriraju nešto novije datume. U osnovi, dolazak Homo sapiensa nije se dogodio na praznom kontinentu. Tisućama godina koegzistirao je s neandertalcima, a u Aziji i s Denisovcima. U Levantu
špilje poput Kebare i Amuda pokazuju izmjenične okupacije različitih ljudskih populacija, što upućuje na dijeljenje istih ekoloških koridora u različitim razdobljima. Kasnije su se u Europi sapiensi i neandertalci susretali u Francuskoj, Italiji, Njemačkoj, Istočnoj Europi i na Pirenejskom poluotoku. To preklapanje moglo je trajati tisućama godina, uz povremene susrete, natjecanje za resurse i, što je najvažnije, genetsku razmjenu. Posljednja velika granica pleistocenskog naseljavanja bila je Amerika. Tijekom ledenih razdoblja pad razine mora stvorio je Beringiju, kopneni most između Sibira i Aljaske. Tim su putem populacije Homo sapiensa prešle između 23 i 15 tisuća godina prije sadašnjosti, možda obalnim rutama bez leda ili unutarnjim koridorima koji su se kasnije otvorili. Tragovi i alati u Novom Meksiku, datirani između 23 i 21 tisuće godina, podupiru ranu prisutnost. Koliko je poznato, druge ljudske vrste poput neandertalaca i denisovaca nisu kolonizirale Ameriku. Ljudsko naseljavanje ostavilo je i povijest izolacije i miješanja. Populacije izvan Afrike zadržavaju između 1 i 4% neandertalskog DNK, što ukazuje na križanja koja su se dogodila prije oko 50 do 60 tisuća godina nakon izlaska sapiensa iz Afrike. Genom neandertalca iz Vindije u Hrvatskoj bio je ključan za prepoznavanje tih zajedničkih sekvenci. U slučaju denisovaca, neke populacije Oceanije i Azije imaju i do 5% takvog podrijetla. Jedan od najpoznatijih primjera je varijanta gena EPAS1, naslijeđena od denisovaca i korisna za život na velikim visinama, danas česta među Tibetancima. Čak i vrlo stari ostaci modernih ljudi, poput Ust-Išima u Sibiru, pokazuju znakove arhaičnog miješanja. Ipak, konačni rezultat bio je više od same genetike. Taj je proces oblikovao buduću kartu prvih civilizacija. Primjerice, sjeveroistočna Afrika i dolina Nila, povezane još od davnina s drevnim ljudskim rutama, vidjet će uspon Egipta i drugih afričkih središta. Mezopotamija i Levant, korišteni stotinama tisuća godina kao most između kontinenata, ugostit će Sumer, Akad i rane gradove. A Europa, nekada zemlja neandertalaca, a zatim naseljena lovcima sapiensima, razvit će kasnije poljoprivredne kulture koje će se širiti s Balkana i Mediterana. Maksimalni glacijal, kad se svijet stvrdnuo. Velika je stvar u tome da prije nego što su temelji sedentarnosti, koji će dati osnovu naseljima i postati stupovi ljudskih civilizacija, postali čvrsti, Homo sapiens je još uvijek morao nositi se s hladnoćom. I upravo kasni Pleistocen nije otišao bez da ne podvrgne ranog modernog čovjeka i njegove suvremenike jednoj od najtežih kušnji, posljednjem maksimalnom glacijalu, prije otprilike 26 tisuća godina, najhladnijoj točki ledenog doba, koja se protezala tisućama godina. Tijekom tog razdoblja, ledene plohe dosezale su svoju maksimalnu ekspanziju, pokrivajući zaista veliki dio Sjeverne Amerike, kao i sjever Europe i Azije, s prosječnim temperaturama koje su, prema procjenama, bile 7 stupnjeva Celzija niže od današnjih. Iz suvremene perspektive, takvo smanjenje na kontinentima značilo bi ogroman transformacijski šok. U područjima bližima polovima utjecaj bi bio neposredan. Velik dio Kanade, Skandinavije, Sibira i planinskih područja imao bi znatno duže snježne sezone. Jezera koja se danas smrzavaju nekoliko tjedana mogla bi biti prekrivena ledom nekoliko mjeseci. Gradovi poput Montreala, Stokholma ili Moskve doživjeli bi zime usporedive ili čak gore od najtežih ikad zabilježenih. U planinskim lancima poput Alpa, Anda ili Stjenjaka ledenjaci bi ponovno napredovali,
zauzimajući doline gdje danas postoje ceste, naselja ili turistička odredišta. Voda zarobljena u tim ledenim pločama snizila je razinu mora za 120 do 130 metara, otkrivajući obalne platforme i povezujući zemlje koje danas dijele oceani. No hladnoća je bila samo dio problema. Svijet je također postao sušniji. Smanjenje oborina zahvatilo je velike regije, a monsunski sustavi koji danas opskrbljuju velike tropske zone oslabili su. U mnogim područjima bez leda pojavili su se periglacijalni krajolici, tla podložna čestom smrzavanju, napukla tla, sezonska blata i rijetka vegetacija. Atmosferska prašina znatno se povećala u odnosu na topla razdoblja, potaknuta jakim vjetrovima i golim površinama. Ono što je nekada bilo plodno tlo ili vlažne šume pretvorilo se u suhe stepe, otvorene tundre ili kamenite površine. Nijedno zaleđeno područje nije bilo potpuno neupotrebljivo, ali područja sposobna podržati stalne ljudske skupine postala su ograničenija i fragmentirana. Život se koncentrirao u klimatskim skloništima, regijama gdje ekstremna hladnoća, suša ili ledeni pokrivač bili su manje ozbiljni. U Europi su mnoge životinjske vrste i ljudske populacije povukle prema Pirenejskom poluotoku, Italiji, Balkanu i dijelovima Levanta. U Aziji su određeni doline, obale i južna područja zadržala povoljnije uvjete. U Africi, iako je kontinent i dalje bio ključan za ljudski opstanak, mnoga područja pretrpjela su intenzivnu sušu, prisiljavajući ljude na koncentracije uz rijeke, trajna jezera i plodne obale. Megafauna je osjećala isti pritisak. Dlakavi mamut, prilagođen hladnoći, i dalje je postojao, ali njegovo korisno stanište koncentriralo se u stepi tundri sjeverne Euroazije i Beringije. Veliki grabežljivci poput homoteriuma ili posljednji američki sabljasti tigrovi ovisili su o obilju biljojeda i otvorenim koridorima. Kada su se ta područja fragmentirale su se i njihove populacije. U regijama gdje su se prije mogli slobodno kretati stotinama kilometara, sada su nailazili na ledene barijere, suha područja ili sve rjeđe plijenove. Za ljude to je stvorilo dvostruku situaciju. S jedne strane, povećao se rizik. Manje produktivna staništa značila su veću konkurenciju s drugim ljudskim skupinama i grabežljivcima za špilje, vodu, drvo i životinje. Mnoge arheološke lokacije u Europi i Aziji pokazuju upravo tu ponovnu uporabu povoljnih mjesta kroz generacije. S druge strane, to je potaknulo i društveni napredak. Opstanak je više nego ikad ovisio o suradnji, skladištenju hrane, kontroli vatre, odjeći od kože i preciznom poznavanju sezonskih kretanja životinja i klimatskih obrazaca. Zatim je započelo odledavanje, prije oko 19.000 godina. Više od 7.000 godina okrutne hladnoće počelo je završavati. Velike ledene plohe počele su se povlačiti fazno, s privremenim napredovanjima, pauzama i djelomičnim kolapsima. Topljenjem su podigle razinu mora i preoblikovale obale, ali su također duboko transformirale kopno. U Sjevernoj Americi povlačenje leda ostavilo je ogromna jezera i depresije koje će kasnije oblikovati velika jezera i unutrašnja mora. U Europi su se ledenjaci povlačili oslobađajući tla Skandinavije i sjevernog kontinenta, ranije udubljena pod težinom kilometara leda. To je dovelo do sporog podizanja tih teritorija u procesu poznatom kao izostatski odskok, još uvijek aktivnom u Kanadi i Skandinaviji. Također su se ledene barijere urušavale, oslobađajući megapoplave sposobne izrezati cijele doline. Zanimljivo, film Ledeno doba 2 prikazuje sličan događaj s poplavom kontinenta zbog malih mora zarobljenih u ledenim formacijama. Međutim,
nije sve bilo kaos. Nekada sterilna tla prvo su naselili mahovina i trave, zatim grmlje, a na kraju širenje šuma. Za ljude, odledavanje je otvorilo nove svjetove. Regije koje je led prije zatvarao, postale su prohodne. Nove obale, rijeke, jezera i šume nudile su ribolov, drvo i lov. Iako su neke migracijske rute bile blokirane porastom razine mora, postupni porast temperature omogućio je napredak prema sjevernim dijelovima Europe, Sibira i Amerike. Ipak, ista ta promjena štetila je mnogim vrstama specijaliziranim za hladne i otvorene ekosustave. Kako je stepa mamuta nestajala i njihova staništa se fragmentirala, započeo je ubrzani pad mnogih velikih sisavaca. U Sjevernoj Americi procjenjuje se da je izgubljeno više od 70% rodova megafaune u odnosu na prethodna razdoblja. Na kraju procesa, karta Zemlje već je bila mnogo bliža modernoj. Sjever Amerike i Euroazije oslobođen je ogromnih ledenih ploha, iako je Grenland zadržao svoj veliki ledeni pokrivač. Antarktika je i dalje bila prekrivena kontinentalnim ledom, iako s značajnim povlačenjem obala. Arktik više nije bio okružen zaleđenim kontinentima, već je postao ocean sezonskim morskim ledom. Do tada je čovječanstvo prevladalo najtežu klimatsku kušnju svoje nedavne povijesti i ulazilo u topliji, vlažniji svijet pogodan za nove oblike društvenog života. No, postavlja se pitanje, koja je ljudskost tada ostala? Nestanak drugih ljudskih vrsta. Čak i prije nego što je započeo posljednji maksimalni glacijal, arhaični ljudi bili su potpuno izumrli. Homo sapiens bili su nedvojbeni preživjeli među različitim ljudskim vrstama koje su se borile za opstanak u neprijateljskom svijetu Pleistocena. Međutim, nestanak Homo neanderthalensis i Homo denisovensis bio je toliko tih da stručnjaci još uvijek traže krivce. U slučaju neandertalaca, posljednji pouzdani nalazi u Europi koncentriraju se između otprilike 40.000 i 39.000 godina prije sadašnjosti. Kao što smo već spomenuli, tada su skupine Homo sapiensa već ulazile u Europu i širile se po kontinentu. Lokacije poput Ranisa u Njemačkoj pokazuju prisutnost sapiensa prije otprilike 45.000 godina, što ih smješta u razdoblje kratke koegzistencije s neandertalcima u prijelazu prema njihovom izumiranju. Nažalost arheologa, do sada ne postoje čvrsti dokazi o nasilnim sukobima, bojištima ili sustavnim pokoljima među ljudskim vrstama. Ono što se pojavljuje je druga vrsta natjecanja, tiša i stalna. Čini se da su sapiensi imali bolju komunikaciju, veću mobilnost i svestranije tehnologije za preživljavanje. Složeni alati, bacačko oružje i sustavi razmjene između skupina mogli su povećati njihov uspjeh u lovu i pristupu sirovinama. Iako su neandertalci bili vrlo prilagođeni zapadnoj Euroaziji, mnoge njihove populacije živjele su fragmentirano. Glacijalni ciklusi tjerali su ih u klimatska skloništa odvojena planinama, ledom ili velikim udaljenostima. Neke procjene stavljaju njihovu ukupnu efektivnu populaciju ispod 10.000 jedinki rasprostranjenih na ogromnim teritorijima. U praktičnom smislu, to znači male zajednice, rijetke kontakte i veću teškoću u oporavku nakon teških zima, nesreća ili loših lovnih sezona. Vjerojatno je endogamija dodatno pogoršala problem. Analiza neandertalskih genoma otkriva duge ponovljene regije DNK, tipičan znak unakrsnog parenja unutar vrlo zatvorenih skupina. U malim populacijama to može rezultirati manjom plodnošću, slabijom sposobnošću prilagodbe i većom osjetljivošću na zarazne i nasljedne bolesti. Ako se tome dodaju lokalni gubici uzrokovani klimom, glađu ili teritorijalnom konkurencijom, svaka izolirana skupina
imala je manje šanse za preživljavanje. Neki stručnjaci povezuju slabost zbog endogamije s alternativom koju je neizravno uzrokovao Homo sapiens. Ljudi koji su došli iz Afrike mogli su prenijeti nove patogene populacijama u Euroaziji koje su dugo bile izolirane. Neki su studiji otkrili tragove virusa u drevnoj DNK, što pokazuje izloženost, iako ne dokazuje epidemije sposobne izazvati izumiranje. Stoga većina istraživača ne smatra bolesti jedinom objašnjenjem, već mogućim dodatnim čimbenikom u već ranjivoj situaciji. Denisovanci su teže pratljivi jer su ostavili manje prepoznatljivih ostataka, ali opći obrazac upućuje na sličnu priču. Nastanjivali su dijelove Azije i vjerojatno su se dijelili u više regionalnih grana. Poznati su uglavnom zahvaljujući genetici dobivenoj iz Denisove pećine u Sibiru i tragovima u današnjim populacijama Oceanije i Azije. To pokazuje da nisu nestali naglo, nego su neke njihove linije asimilirane kroz miješanje s Homo sapiensom. Ova genetska propusnost bila je zapravo važan dio ove priče. Uostalom, kao što smo već spomenuli, današnje neafričke populacije zadržale su između 1 i 4% neandertalskog nasljeđa. U određenim skupinama u Oceaniji i Aziji prisutan je veći udio denisovanskog nasljeđa. To pokazuje da susreti nisu bili samo natjecateljski. Postojale su i savezi, lokalna koegzistencija i plodna potomstva. Dio tih ljudskih vrsta nije u potpunosti izumro, već je integriran u našu vrstu. S protekom tisućljeća, međutim, trend je išao u korist Homo sapiensa. Njihove su populacije rasle, osvajale nova područja i održavale širu mrežu razmjene između regija. Ta povezanost omogućavala je dijeljenje inovacija, reproduktivnih partnera i resursa u kritičnim trenucima. Dok su se druge skupine smanjivale ili asimilirale, sapiensi su konsolidirali stalnu prisutnost od Afrike do Euroazije, a potom i prema Oceaniji i Americi. Zaključak nije nimalo jednostavan i još uvijek ostaje više pitanja nego odgovora, ali nestanak drugih ljudskih vrsta ne čini se kao rezultat jedne katastrofe. Ekološka konkurencija, klimatske promjene, male populacije, dugotrajna izolacija, moguća prisutnost bolesti i djelomično genetsko miješanje djelovali su istovremeno. Kada je Pleistocen završio, samo je jedna ljudska vrsta bila raširena po cijelom planetu. Homo sapiens uspio je u svoju svakodnevicu integrirati krzno najdlakavijih sisavaca, čvrste kosti najdivljih i genetiku svojih glavnih konkurenata. Kao što smo predvidjeli na početku, niz prednosti objedinjene u svrhu preživljavanja najsposobnijih. Svijet bez megafaune. Tijekom prijelaza između posljednjeg maksimalnog glacijala i početka holocena, nestanak megafaune odvijao se postupno. Prostrane stepe, koje su dominirale Euroazijom, Amerikom i područjima južne hemisfere, počele su se fragmentirati u mozaike šuma, močvara i isprekidanih pašnjaka. Ova transformacija postupno je smanjivala kontinuirane prostore koji su podržavali velike biljojede, a zajedno s njima i grabežljivce koji su ovisili o njihovoj biomasi. Kako se led povlačio, veliki megabavljači kasnog Pleistocena došli su u postupni pad. Ako tome dodamo stalni lov ljudi kao novih dominantnih grabežljivaca, postaje jasnije zašto je oko 70% vrsta izumrlo. Mamutus primigenius, vunasti mamut Euroazije i Sjeverne Amerike, zajedno s Mamutus columbi u umjerenijim područjima, bio je među prvim vrstama koje su nestale nakon gubitka svojih hladnih stepa. Choelodonta antiquitatis, vunasti nosorog i Bison priscus, stepski bizon, također su smanjili svoja staništa, ostajući u manjim i ranjivijim populacijama. U Sjevernoj Americi, Bison latifrons nije se mogao prilagoditi promjenjivim ekosustavima.
U Europi i zapadnoj Aziji Megaloceros giganteus, divlji jelen s ogromnim rogovima, izgubio je prostrana ispašna područja i postao lako vidljiva meta. U Južnoj Americi džinovski ljenjivci poput Megatherium i Eremotherium, zajedno s džinovskim oklopnicima poput Glyptodon, ovisili su o otvorenim ili polušumovitim krajolicima koji su zamijenjeni gušćim šumama ili vlažnijom klimom. U Australiji Diprotodon i druga megafauna torbara doživjeli su istu ekološku kontrakciju. U svim slučajevima opći obrazac bio je isti. Vrste prilagođene velikim otvorenim prostorima s obilnim sezonskim resursima počele su gubiti teritorijalnu kontinuitet, što je smanjilo njihovu sposobnost održavanja stabilnih populacija. Nestanak ovih biljojeda imao je kaskadni učinak na velike grabežljivce. Smilodon u Americi, Homotherium u Euroaziji, špiljski lav u Europi i strašni lav u Sjevernoj Americi, veliki mačkoliki, nisu mogli preživjeti bez velikih plijena. Uz to, konkurencija za preostale plijenove povećala se, s čovjekom kao povremenim konkurentom. Naravno, izumiranja nisu bila jednolika. Na sjeveru Euroazije mamuti, vunasti nosorozi i divlji jeleni opstali su dulje u hladnim skloništima prije nego što su nestali. U Sjevernoj Americi gubitak mamuta, mastodonata, američkih lavova i divljih vukova slijedio je sličan obrazac s lokalnim preživljavanjima u izoliranim područjima. U Australiji nestanak diprotodonta, divovskih letećih ptica i velikih mesoždernih torbara odvijao se u kontekstu geografske izolacije. Na primjer, neke male populacije vunastog mamuta opstale su tisućama godina nakon što je vrsta nestala u ostatku Euroazije i Sjeverne Amerike. Na otoku Wrangel, nasuprot obale Sibira, izolirana populacija preživjela je u sve ograničenijim uvjetima do otprilike 3,7 tisuće godina prije sadašnjosti, prema kalibriranim datiranjima. Tome se dodaje ljudski pritisak koji se intenzivirao u mnogim regijama, iako nejednako, uglavnom pogađajući vrste s sporom reprodukcijom. Arheološki zapis, podržan datiranjem kostiju i nalazištima s koncentracijama faune, pokazuje kontekste jasno povezane s ljudskom aktivnošću. U slučaju fosila američkih divljih konja i velikih ljenjivaca, u stratigrafiji se pojavljuju zajedno s vrhovima koplja, što upućuje na lov ljudi. Prema studijama paleontologa i stručnjaka poput Anthonyja Stewarta, Antonija Barnoskija, Paula Kocha i Christophera Jamesa Sandoma, konačan rezultat je nestanak između 30 i 50 rodova velikih sisavaca na globalnoj razini. Ako se gleda po vrstama, procjene govore o otprilike od 150 do 200 velikih sisavaca, s izumiranjem u razdoblju od 50.000 do 10.000 godina prije sadašnjosti, u vrhuncu ljudske aktivnosti krajem ledenog doba. Svijet bez megafaune. Tijekom prijelaza između posljednjeg maksimalnog glacijala i početka holocena, nestanak megafaune odvijao se postupno. Prostrane stepe, koje su dominirale Euroazijom, Amerikom i područjima južne hemisfere, počele su se fragmentirati u mozaike šuma, močvara i isprekidanih pašnjaka. Ova transformacija postupno je smanjivala kontinuirane prostore koji su podržavali velike biljojede, a zajedno s njima i grabežljivce koji su ovisili o njihovoj biomasi. Kako se led povlačio, veliki megabavljači kasnog pleistocena došli su u postupni pad. Ako tome dodamo stalni lov ljudi kao novih dominantnih grabežljivaca, postaje jasnije zašto je oko 70% vrsta izumrlo. Mamutus primigenius, vunasti mamut Euroazije i Sjeverne Amerike, zajedno s Mamutus columbi u umjerenijim područjima, bio je među prvim vrstama koje su nestale nakon gubitka svojih hladnih stepa. Coelodonta antiquitatis, vunasti nosorog,
i bison priscus, stepski bizon, također su smanjili svoja staništa, ostajući u manjim i ranjivijim populacijama. U Sjevernoj Americi bison latifrons nije se mogao prilagoditi promjenjivim ekosustavima. U Europi i Zapadnoj Aziji Megaloceros giganteus, divlji jelen s ogromnim rogovima, izgubio je prostrana ispašna područja i postao lako vidljiva meta. U Južnoj Americi džinovski ljenjivci poput Megatherium i Eremotherium, zajedno s džinovskim oklopnicima poput Glyptodon, ovisili su o otvorenim ili polušumovitim krajolicima koji su zamijenjeni gušćim šumama ili vlažnijom klimom. U Australiji Diprotodon i druga megafauna torbara doživjeli su istu ekološku kontrakciju. U svim slučajevima opći obrazac bio je isti. Vrste prilagođene velikim otvorenim prostorima s obilnim sezonskim resursima počele su gubiti teritorijalnu kontinuitet, što je smanjilo njihovu sposobnost održavanja stabilnih populacija. Nestanak ovih biljojeda imao je kaskadni učinak na velike grabežljivce. Smilodon u Americi, Homotherium u Euroaziji, špiljski lav u Europi i strašni lav u Sjevernoj Americi, veliki mačkoliki, nisu mogli preživjeti bez velikih plijena. Uz to, konkurencija za preostale plijenove povećala se, s čovjekom kao povremenim konkurentom. Naravno, izumiranja nisu bila jednolika. Na sjeveru Euroazije, mamuti, vunasti nosorozi i divlji jeleni opstali su dulje u hladnim skloništima prije nego što su nestali. U Sjevernoj Americi gubitak mamuta, mastodonata, američkih lavova i divljih vukova slijedio je sličan obrazac, s lokalnim preživljavanjima u izoliranim područjima. U Australiji nestanak diprotodonta, divovskih letećih ptica i velikih mesoždernih torbara odvijao se u kontekstu geografske izolacije. Na primjer, neke male populacije vunastog mamuta opstale su tisućama godina nakon što je vrsta nestala u ostatku Euroazije i Sjeverne Amerike. Na otoku Wrangel, nasuprot obale Sibira, izolirana populacija preživjela je u sve ograničenijim uvjetima do otprilike 3,7 tisuće godina prije sadašnjosti, prema kalibriranim datiranjima. Tome se dodaje ljudski pritisak koji se intenzivirao u mnogim regijama, iako nejednako, uglavnom pogađajući vrste sporom reprodukcijom. Arheološki zapis, podržan datiranjem kostiju i nalazištima s koncentracijama faune, pokazuje kontekste jasno povezane s ljudskom aktivnošću. U slučaju fosila američkih divljih konja i velikih ljenjivaca, u stratigrafiji se pojavljuju zajedno s vrhovima koplja, što upućuje na lov ljudi. Prema studijama paleontologa i stručnjaka poput Antonija Stewarta, Antonija Barnoskija, Paula Kocha i Christophera Jamesa Sandoma, konačan rezultat je nestanak između 30 i 50 rodova velikih sisavaca na globalnoj razini. Ako se gleda po vrstama, procjene govore o otprilike od 150 do 200 velikih sisavaca s izumiranjem u razdoblju od 50.000 do 10.000 godina prije sadašnjosti, u vrhuncu ljudske aktivnosti krajem ledenog doba. Posljednji trag ledenog doba, mlađi Drias. Stručnjaci datiraju kraj Pleistocena prije otprilike 11,7 tisuća godina, kada je planet prešao u topliji klimatski režim, a ljudska društva počela postavljati temelje budućih civilizacija. Ledena razdoblja počela su se povlačiti, a priroda je ponovno procvjetala u svakom kutku Europe, Amerike i Azije. Ipak, rani moderni čovjek nije mogao znati da posljednji glacijalni maksimum neće biti posljednji veliki izazov ledenog doba. Prije 12,9 tisuća godina zabilježeno je kratko, ali intenzivno razdoblje hladnoće, koje je na nešto više od 1000 godina vratilo svijet u surove uvjete obilnog permafrosta. Ovaj fenomen, koji je iznenadio Homo sapiensa,
nazvan je Mlađi Drijas ili Kasni Drijas. Ovaj klimatski događaj karakterizirao se kao hladno razdoblje, koje je privremeno vratilo uvjete gotovo na ledeno stanje, sve do prije oko 11,6 tisuća godina. Ova epizoda, široko rekonstruirana na temelju ledenih jezgri iz Grenlanda, jezerskih sedimenata u Europi i izotopskih zapisa iz špilja, predstavlja jedan od najjasnijih primjera naglih i snažnih kontinentalnih zahlađenja. Paleoklimatski zapisi pokazuju da učinak nije bio ujednačen, već je snažnije pogodio sjevernu hemisferu, gdje je Grenland zabilježio pad temperature od gotovo 10 stupnjeva Celzija. Istraživanja temeljena na fosilnom peludu i morskim mikrofosilima slažu se oko globalnog prosječnog pada od oko 4 stupnja, uz pojačanje na višim geografskim širinama koje je dosezalo između 10 i 15 stupnjeva u polarnim područjima. Klimatski sustav Sjevernog Atlantika doživio je značajnu reorganizaciju zbog usporavanja prijenosa topline morskim strujama iz tropskih područja prema sjeveru. Stručnjaci ističu da je dotok velikih količina slatke vode nastale otapanjem ledenjaka smanjio gustoću površinskog sloja oceana i poremetio stvaranje dubokih voda. Kao rezultat, djelomični kolaps sustava promijenio je globalni prijenos topline i pomaknuo polarni front prema nižim geografskim širinama, dodatno pojačavajući zahlađenje u kontinentalnim regijama. Posljedice za ekosustave nisu se dugo čekale. Zapisi peluda pokazuju brzo širenje tundrskih bioma u Europi i Sjevernoj Americi, pri čemu su borealne šume zamijenjene zajednicama koje dominiraju breze, kleke i zeljasta vegetacija otporna na hladnoću. Ova promjena dovela je do fragmentacije šumskih staništa i smanjenja kontinuiranih ekoloških koridora, dok je u Sjevernoj Americi tundra u nekim regijama napredovala između 500 i 1000 km prema jugu. Polarne regije zadržale su neto akumulaciju leda tijekom većeg dijela događaja, iako uz nestabilne unutarnje dinamike. Nasuprot tome, tropska i ekvatorijalna područja doživjela su složenije reakcije s fazama dugotrajnih suša koje su se izmjenjivale s razdobljima regionalne vlage. Ova klimatska asinkronija pridonijela je fragmentaciji bioma na globalnoj razini. U kopnenim ekosustavima smanjenje požara, širenje grmlja otpornog na hladnoću i smanjenje zapaljivih šuma promijenili su vegetacijsku strukturu u mnogim regijama. Sustavi tundre i grmlja zamijenili su gušće krajolike, stvarajući okoliše niske primarne produktivnosti i izražene sezonalnosti. Ova slika prirode može se smatrati povratkom na hladno okruženje koje je prevladavalo tijekom srednjeg i kasnog pleistocena. Sve to prekinulo je tadašnji ljudski razvoj i natjeralo mnoge zajednice da se vrate nomadskom načinu života kao obliku preživljavanja. Lovačke kulture poput skupina Clovis u Sjevernoj Americi pokazuju pad koji se podudara s početkom zahlađenja, dok su u Europi lovci sakupljači proširili svoja područja kretanja prateći krda sobova u širenju tundre. Na Bliskom istoku populacije su smanjile razinu sjedilačkog života zbog nestabilnosti biljnih resursa, dok su u Sibiru i drugim sjevernim regijama pronađeni alati prilagođeni lovu na najzastupljeniju faunu u hladnim uvjetima sobove. Kraj tog tisućljeća hladnoće bio je jednako nagao kao i njegov početak. Ledene jezgre s Grenlanda pokazuju da su prosječne temperature mogle porasti za gotovo 10 stupnjeva u samo nekoliko desetljeća, što predstavlja iznimno brzu promjenu za prirodne procese. Ubrzo nakon toga pojavila se kratka hladna epizoda nazvana preborealna oscilacija, koja je trajala oko stoljeće i pol. Bio je to posljednji val nestabilnosti, prije nego što se klima stabilizirala u toplijim i relativno mirnim uvjetima. Upravo s tim zatopljenjem
započeo je holocen, klimatsko razdoblje u kojem i danas živimo. Zora holocena, domesticiranje i sjedilački način života. S ekološkog stajališta, prijelaz je reorganizirao planet s jednog neprijateljskog razdoblja u drugo, pogodnije za život. Nakon snažnog porasta razine mora nakon glacijacije, razina oceana počela se postepeno stabilizirati. Studije pokazuju da su se oceani u ovom razdoblju uzdizali sve dok približno nisu dosegnuli razine blizu modernih sredinom holocena. Istovremeno, zagrijavanje je pogodovalo širenju šuma u regijama koje su prije bile prekrivene tundrom i hladnim stepama. Četinari i listopadno drveće napredovali su preko starih otvorenih krajolika sjeverne hemisfere, dok su mnoge niše koje je ostavila megafauna zauzimali novi sisavci. Čovjek je izašao kao pobjednik u jednom od najtežih razdoblja svoje povijesti, postavši dominantna vrsta s inteligencijom koja mu je omogućila sve brže prilagodbe svojem okruženju. Štoviše, napokon je mogao stvoriti stambene prostore koji nisu bili samo skloništa, već i mjesta okupljanja, života i poluprijelazne rekreacije. Od holocena nadalje, čovjek je počeo težiti sjedilačkom načinu života i početku domestikacije flore i faune, oblikujući prve civilizacije tijekom tisućljeća. Međutim, kraj Pleistocena ne znači da velike klimatske oscilacije pripadaju samo prošlosti. Još uvijek živimo unutar ledenog doba u geološkom smislu, iako prolazimo kroz toplo međuglacijalno razdoblje. Najnoviji klimatski modeli iz 2024. i 2025. upozoravaju da scenariji visokih emisija mogu ponovno promijeniti ključne sustave poput atlantske cirkulacije. Neke simulacije ukazuju na mogućnost prekretnica koje bi mogle izazvati nagla regionalna zahlađenja prije 2100 ili ubrzo nakon toga, zajedno s promjenama oborina i porastom razine mora. Isti planet koji je omogućio uspon naše vrste i dalje posjeduje mehanizme sposobne ponovno je staviti na kušnju. Hoćemo li tada biti spremni?